Pozdrav ljudi, ovo je moj prvi video i nadam se da će vam se svidjeti moj kanal Pavlo Kojević, moj video i znači ovaj kratki video, samo da vas obavijestim da imam svoj kanal i ako želite pretplatite se na njega, ako mislite da imam dobre videe, ako nemam, ne znam, stvarno ne znam, stavite dislike ako, ne znam. Pozdrav!